mnoge su buduće majke možda primijetile da se u trudnoći odjednom povećao broj madeža na njihovom tijelu. Osim toga, oni koji su već postojali mogli bi postati veći. Zbog hormonalne stimulacije koja je uzrokovana estrogenima, dolazi do povećane produkcije melanina, a dolazi i do zapravo povećane aktivnosti melanocita koji se grupiraju i mogu zapravo stvoriti novi madež. Pa znači to je razlog. Hormonalna stimulacija jednom riječju je razlog zbog kojeg neke žene u trudnoći primijete da su dobile nove madeže koje nisu prije imale. Čovjek u prosjeku na tijelu ima 20-ak madeža, no bez obzira na njihovu brojku, redovita kontrola neophodna je u sprječavanju zloćudnih bolesti. Ni razdoblje trudnoće nije iznimka. Madeže treba kontrolirati jednom na godinu dermatoskopski od strane osobe koja je za to educirana, u pravilu dermatovenerolog, plastični kirurg, koji će promotriti sve promjene i redovito sve madeže na tijelu pregledati. Nakon toga, ovisno o tome pripadate li u rizičnu skupinu ili ne, dermatolog će odrediti koliko učestalo treba obavljati kontrolu. Kada se radi o madežima, prevencija je najvažnija, a zaštita od sunca na prvom je mjestu. U svakom slučaju je UV radijacija nešto što nam može povećati broj madeža i također uzrokovati promjene u već postojećima. Znači, ona može uzrokovati da se madež transformira u promjenu za koju mi kažemo da ima određeni stupanj atipije, znači u smislu atipičnog odnosno displastičnog madeža. Odnosno, može uzrokovati promjene za koje smatramo da bi mogle voditi ka razvoju najzloćudnijeg tumora kože, odnosno melanoma. Zato, drage trudnice, sa suncem budite na oprezu i redovito pregledavajte svoje tijelo. A ono na što trebate obratiti pozornost jest vidjeti da li je došlo do promjene simetrije, da li je došlo do promjene ruba madeža, znači da je on postao nepravilan, neregularan, da li je došlo do promjene boje, da li je došlo do povećanja madeža. Suspektnimo za sada smatramo madeže koje su u pravilu veći od 6 mm, odnosno da li je došlo do promjene u smislu, dakle, svih ovih navedenih, plus da madež permanentno svrbi, da je došlo do krvarenja, do pojave ulceracija, bolnosti u madežu. Znači, sve te promjene koje sam navela su alarm za otići dermatologu ili drugom specijalistu koji je educiran za pregled madeža, kako bi pacijent svoju sumnju isključio, odnosno potvrdio da se radi o promjeni koju eventualno treba ukloniti. Iako madeži nisu jedino što se u trudnoći mijenja pod utjecajem spolnih hormona, pregled je kratak i učinkovit. Zato odvojite malo vremena i učinit ćete puno za vlastitu sigurnost.